Ćao, društvo. Danas učimo nešto što je baš mnogo interesantno i zabavno, pa da vam pokažem. Nije ovo zastava kako se pravi. Ovo je kako nastaje snijeg. Pa sad ću vam pokazat. Znate li kako nastaje snijeg? Pogledajte ovu sliku. Kako vam nastaje snijeg? Pa pokazat ću vam. Bude vjetar, onda vjetar sve duva, pa onda vjetar bude hladni, da bude baš hladan kao dobra temperatura. Bude hladno kao ovoliko. Traje samo 5 sati da se zamrzne dobro. Onda pane kiša, ono od magle tekst. Ok, imamo oblak i ove male kapljice. I to znači da je kiša, pa to znači da dok se kiša i vjetar razlikuju. Znate li zašto? Ako stavimo vjetar plus kiša, bude zamrznuta kiša. I ovdje je zamrznuta kiša. I tako znači, ovo je oblak, ovo je pahulja, a ovo su kapljice. Šta to znači? Šta ćete da kažete? Da, to znači da će početi snijeg i to počinje da se zamrzava i da počinje kao snijeg. Pa, samo još jedno imamo. Samo da vam pokažem nešto. Kiša plus zamrznuta kiša. To znači... Sad ćemo reći, to znači snijeg. Pa imamo oblak, još jednu pahulju i to je padaju pahulje. To znači da pada snijeg. Pa ćemo da ponovimo od čega se snijeg pravi. Dedu, vjetar, kiša. Zamrzne se kiša od vjetra i nastaje snijeg. Čekajte za minut. Evo društvo, gotova sam. Evo imamo ove sastojke iz matematike. To znači vjetar plus kiša plus zamrznuto jednako je snijeg. Jeste li razumijeli? Hoćemo još jednom da ponovimo. Ko kaže da, ko kaže ne, onda isključite video. Ko kaže da, neka gleda još šta će se desiti, ok? Ne znate. Vjetar plus kiša plus zamrznuta kiša jednako snijeg. Jel je tačno? Ako je netačno, ništa. Ako je tačno, dobro je. Onda nastavimo. Pa društvo imamo i kako ste razumjeli kako se pravi snijeg. Čujte mene kako ide. Čujte mene da vam ponovim kako ide. Da boje znate. Okej. Evo ide ništa. Vjetar plus kiša plus zamrznuto jednako je snijeg. Sada vi. Ja ću vam pokazat, a vi pričajte, ok? U redu. Jeste li naučili? Ako ne, isključite video. Ako da, nastavite. Ok, društvo. Stisnite like, subscribe. Comments, to spustite i
Čekajte, društvo, imam vam nešto šta morate da je potrebno. Čekajte da okrenem ovu stranu i... like, subscribe, comment. Vidimo se u mojoj sledećoj video. Ćao!